Ej, bok, jaz sem Anđa. Evo jedna kratka vježbica za vas. Tako da možete znati točno gdje se nalazite. Malo prije sam radila s jednom privatnom klijenticom i ona je rekla da nema još manifestacije. I bila je baš nema još manifestacija, toliko dugo radim na sebi, nema još ničega. I onda je rekao, a dobro, do duše bolje se osjećam, radosnija sam, bolje raspoložena, ali nema još. Da li vi možda primjećujete šta je to problem? Problem je fokus na onome čega nema. Meni se ljudi znaju smijati, zato što ja odgovorim kad me pitaju kaj ima? Kaj ima, Anđa? Šta ima? Ja kažem sve. I onda se znaju smijati ljudi, kako misliš sve? Ja kažem evo sve, vidim, hodam, čujem, imam dobru kožu, nemam prištiće, radi mi probava, radi mi dioba stanica, kuca mi srce, dobro se osjećam u svom tijelu, živi su mi moji najdraži ljudi iz moje obitelji. Tako sam sretna što ih imam, imam psa. Imam nešto što, zbog čega se volim buditi svako jutro i uzbuđala sam kako će izgledam. I mogla bi nabrajati. I onda me obično zaostave. E tako znate gdje ste. Kada vam je fokus na onom što ima, a ne na onome što nemate. Što imate? Još uvijek mi traje onaj izazov. Nije li sve predivno? Što nije sve idealno? Zar nije ovaj cijeli život ovdje zbog mene? Zar nije da se život događa zbog mene, a ne meni? I zaista tako mora biti. Mora se sve slagati s mojom pretpostavkom. Kako je rekao Isus, bit će vam po vjeri vašoj. Još uvijek živim u uvjerenju da je sve divno, da se sve dešava zbog mene. I otkrivam čudesne stvari. I da, fokus mi je na onom što imam. Nikad ne gledam, a još uvijek nema ove manifestacije. Nikako da ovo manifestiram, Ja bi isto mogla biti mrtva živčana što još uvijek nisam upoznala čovjeka svog života. I mogla bi pizditi i govoriti, vidi, nema više pravih muškaraca, svi ovo ono. Me niko ne prilazio, kakve sam već imala isprike. Odlučila sam se prebaciti i biti, samo primjećivati stvari koje mi se sviđaju. Gledam Netflix, wow, sviđa mi se njihov odnos. Sviđa mi se ovaj lik. Sviđa mi se način na koji govori s njom. Sviđa mi se kako je otvorio vrata. Sviđa mi se kako je napravio doručak. Sviđa mi se ovaj film. Sviđa mi se kako su obučeni. Sviđa mi se o čemu su razgovarali. I bla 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 bla. Kada sam to klijentici danas rekla, ona je rekla, vidi se da si ti baš utrenirana. Stvarno jesam utrenirana. Svaki dan strastveno treniram i deluziono, ako hoćete, primjećujem samo isključivo one stvari s kojima sam prezadovoljna i koje mi se izuzetno sviđaju. I evo, nekim čudom svakim danom ja imam više i više toga što mi se sviđa. Nešto prekrasno kreiram. Ali nema šanse da ću se baviti s tim kad će doći, je li to tu, kad će doći. Nego ću strastveno primjećivati sve drugo oko mene
što mi se sviđa. I time ću ostajati na visokoj vibraciji, ostajat ću tamo gdje je moguće da susretnem svoju manifestaciju. Jer, kaže Abraham, zaželi drugi korak. To se već dogodilo u vibracijskom svemiru. I treće, receive ili prihvati, uskladi se s tim. Ali nećeš moći primiti svoju manifestaciju ako si nabrijana i gledaš samo ono što mi nisi zadovoljna ili što ti se ne sviđa i žali se, a kad će ovo, a kad će ovo, a kad će ovo, neće nikad. Neće nikad. Kad makneš svoj fokus toga što nema i kad budeš sretna s time što sve imaš, i to će biti jedna od tih stvari koja će ti se pojaviti u tom tvom novom stanju obilja i uštimanosti na sve ono što želiš. Evo kratki video o tome. Kad se neko pita šta ima, zapitajte se što ćemo odgovoriti. Evo možda je još jedan primjer. Zdrava sam, živa sam, imam novaca za kavu, srela sam tebe, ovdje imaju genijalnu kavu, pogledaj u kafiću, ima mjesta, prošetala sam psa, danas ujutro sam meditirala, nisam gladna, ništa me ne boli, dobro vidim, dobro čujem, živi su mi moji voljeni. Imala sam predivno djetinjstvo i predivno vrijeme sa svojom mamom, iako sada više nije ovdje. Imala sam predivno vrijeme sa svojim sinom kad je bio mali, sada je neko drugo vrijeme. Sviđa mi se to. Gledam druge ljude i gledam muškarce im i gledam osobine koje mi se sviđaju na njima. Samo skupljam kao kolaž što sve želim sastaviti u dečka koji će meni ukrasiti srce. Jer ću mu ga pokloniti. Uglavnom, fokus na onom što vam se sviđa. To je to. Pokon!